Sponzorirane minute. Županijsko zvono. 12 sati, 30 minuta, dobar dan, dobrodošli, na redu nam je emisija Županijsko zvono, emisija pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u našem programu, a danas u aktualnostima govori predsjednik Županijske skupštine, gospodin Damir Felak, kojem želim dobrodošlicu u emisiju. Dobar dan. Idemo, odmah se bacamo na posao. Evo ga, gospodine Felak, jučer je naime prvi puta ove godine zasjedala Županijska skupština. Prva točka dnevnog reda bila odlučivanje dodjeli županijskih javnih priznanja. Tako, bilo ih je dosta, pa možemo evo spomenuti ih. Pa da, jučer je održana, znači, 13. sjednica Županijske skupštine u ovom sazivu. Imala je 13 točaka, ali ništa se strašno nije dogodilo, na svu sreću. Dobro. Bez obzira na ovaj takozvani nesretni broj 13. Točno, točka broj 1 i mislim najvažnija točka od jučerašnje sjednice je bila donošenje odluke o dodjeli javnih priznanja. I tu imamo nekoliko vrsta priznanja. Znači, prva najvažnija je nagrada Koprivničko-križevačke županije za životno djelo, gdje je donesena odluka, znači, jednoglasno da se ta nagrada dodijeli gospodinu Martinu Sagneru, našem poznatom glumcu i Podravcu iz Novigrada Podravskoga. Zatim pod B, nagrada Koprivničko-križevačke županije za promicanje ljudskih prava Mara Matočec gospođi Verici Rupčić iz Đurđevca, koja isto dugo godina se bavi radom na promicanju ljudskih prava i kao takva je, znači, većinom glasova izglasana za dobitnicu nagrade, a moram reći da je bila jedina kandidatkinja za tu nagradu, kao nije bilo drugih predloženih. Pod C, nagrada Koprivničko-križevačke županije za doprinos ugledu i promociji Koprivničko-križevačke županije. Ona je dodijeljena udruzi slijepih Koprivničko-križevačke županije. Lijepo. Koja je prošle godine imala i 60-godišnjicu, slavila 60-godišnjicu svojeg postojanja i jasno zasluženo je dobila tu nagradu za sve ono korisno što je učinila za slijepe i slabovidne osobe u tih 60 godina svojeg djelovanja. Pod D je nagrada Koprivničko-križevačke županije za iznimno postignuće u protekloj godini, koja je dodijeljena gospodinu Zoranu Zlataru iz Drnja. On je, samo kratko da kažem, zaposlenik policijske uprave, ali inače se bavi maratonima, biciklom i sredstva koja prikupi takvim maratonima je humanitarno usmjerio, znači, za nabavu opreme za pedijatriju bolnice u Koprivnici i kao takav sigurno je zaslužio, a i za sve ostale svoje humanitarne aktivnosti zaslužio tu nagradu. I donesena je odluka o dodjeli 5 zahvalnica Koprivničko-križevačke županije vatrogasnoj zajednici općine Gola, zatim limenoj glazbi dobrovoljnog vatrogasnog društva Virije, klubu žena s bolestima dojke Nada iz Koprivnice, dobrovoljnom vatrogasnom društvu Torčec i povijesnom društvu iz Koprivnice. Evo, jako lijepo, zaista vrijedne nagrade za svaku pohvalu, za sve laureate, a isto tako možemo spomenuti da odbor za dodjelu priznanja ima i novu predsjednicu, ili tako? Pa da, došlo je do zamjene, pošto je to je gospođa, ona je, znači, kako da kažem, kod rada povjerenstva, kod dodjele ovih nagrada, ona još nije sudjelovala jer je tek na ovoj sjednici imenovana predsjednicom. To je gospođa Milica Todorović iz Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Ona je ušla u Županijsku skupštinu kao zamjena za gospodina Vargića, također iz te iste stranke, i onda analogno tome je postala, odnosno izabrana je na jučerašnjoj skupštini za predsjednicu tog odbora za dodjelu priznanja. Dobro, evo, kad će ove nagrade biti uručene? Znamo da je dan županije 13. travnja, vjerojatno tu negdje. Pa da, dan županije 13. travnja, ali po mojim saznanjima svečana sjednica će biti 10. travnja u petak.
I ono što je zanimljivo, što smo čuli, dakle, naravno, pozvaću se i aktualna hrvatska predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, da prisustvuje. Pa, koliko je meni poznato, a i praksa je da uvijek na svečane sjednice povodom dana županije se zovu predsjednici države, i bilo bi nam jako drago kad bi novo izabrana predsjednica, gospođa Grabar-Kitarović, nazočila ovoj našoj svečanoj sjednici. Ja se nadam da će uspjeti uskladiti svoje obaveze i da će doći. Ajde, nadamo se da ćete dobro izlobirati da dođe. Da. Idemo malo zasvirati. Županijsko zvono. Županijsko zvono, emisija pod pokreteljstvom Koprivničko-križevačke županije u našem programu. A dakle, danas u aktualnostima govori predsjednik Županijske skupštine, gospodin Damir Felak. Evo, danas govorimo o jučer održanoj 13. po redi sjednici Županijske skupštine. Na dnevnom redu bila je i raspodjela proračunskog novca za rad političkih stranaka i lista građana, čiji su predsjednici izabrani u Županijsku skupštinu. Naime, riječ je o ukupno 515.000 kuna, pa evo, malo nam recite po kojim kriterijima je raspoređen novac. Osnovni kriterij za raspored novca je, propisuje ga zakon, znači to je broj članova, odnosno članica koja stranka ima u Županijskoj skupštini. Znači, jednu ruku, kažemo to tako, glavarina. S time da, evo da čisto da napomenem, da podzastupljeni spola, to su u ovom slučaju žene, svaki, znači, ženska članica Županijske skupštine ima pravo na 10% veći iznos. Znači, za ženu svaka stranka,
to je na neki način poticaj da se što više žena stavi na listu. Za razliku od prijašnjih godina, sredstva su otprilike tu negdje ista? Pa sredstva u ukupnom iznosu su tu otprilike ista kao i prijašnjih godina, jedino su nešto drugčije raspoređena jer je drugačiji broj članova, ali u biti isto kao i prošle godine. Evo, na članu županijske skupštine jučer su naime izmijenili odluku o kreditiranju studenata s područja naše županije. O kakvim je u stvari promjenama riječ? A što se tiče kreditiranja, znači na području naše županije, pa to su tehničke izmjene, znači gdje je ključno, odnosno najbitnije da bi se u sredstva županije za kredite koristila, mogla koristiti i sredstva poslovnih banaka, jer na taj način računamo da bi znači mogli doći do veće mase sredstava, pa bi se onda moglo vjerujem dati više kredita, odnosno biti više korisnika. I druga je čisto tehnička izmjena, da umjesto dosadašnjih 7 članova povjerenstva, predsjednika i 6 članova, budu predsjednik i 4 člana, čisto isto iz racionalnih razloga da se smanji broj članova povjerenstva. Dobro. Isto tako, županijska skupština je donijela odluku o usvajanju akcijskog plana provedbe županijske razvojne strategije naše županije. Strategija je donesena za razdoblje od 2011. do 2013. No ona je produljena za ovu 2015. godinu, što znači da se ništa nije promijenilo. Možete pojasniti o čemu reći, što akcijski plan i strategija u biti znači za razvoj naše kraja Podravine i Prigorja? Pa strategija je nekakav okvirni dokument koji daje u grubo okvire kako bi se županija trebala razvijati. Moram reći da ova produljenja za po godinu dana su usko vezana uz odluke Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Mi bez nove strategije koje bi se donijela na nivou države ne možemo donositi samostalno strategiju županijsku, tako da smo bili prema napucima koje nam je dalo ministarstvo i u 2014. godini produžili tu strategiju koja de facto nosi na ovaj naziv 2011. do 2013. A isto tako smo sad i u 2015. godini opet produžili u biti tu važenje te strategije od 2011. do 2013. uz ovaj akcijski plan provedbe te županijske strategije, gdje su dani nekakvi okviri i sredstava i svega ostaloga što bi se trebalo raditi, ali neke stvari se jednostavno nisu događale proteklih godina, tako da je ova strategija i dalje, ja bih rekao, aktuelna, jer neke stvari nisu provedene usred nedostatka sredstava. Znači, s jedne strane, vama su definitivno ruke vezane, iako imate planove sredstava, ali država jednostavno, pa gledajte, s jedne strane, koči, većinu, da se to odgađa možda za neka druga kasnija? Za provođenje, evo, nekakva okvirni iznos sredstava je bio predviđen od blizu 570 milijuna kuna za ove protekle 3 godine, one prve kad je donesen. Ta sredstva nisu iskorištena u toj masi niti blizu ovoga, da sad ne idemo u široko elaboriranje za što su ona sve trebala biti korištena, ali jasno većina tih sredstava je trebala doći od strane ili državnog proračuna ili iz fondova Europske unije ili jednim dijelom iz proračuna županije, ali najmanje, i dijelom iz proračuna jedinica lokalne samouprave. Dio toga je odrađen, ali jedan dio toga nije odrađen. Evo, recimo, u prošloj godini uopće nije bilo kreditiranja koje bi kreditiranje malih srednjih poduzetnika od strane ministarstva. Za ovu godinu je, nas srećom, evo, koliko znadem, potpisan ugovor o kreditiranju, pa će se to ove godine i ostvariti u iznosu od, ne znam, 40 i nešto milijuna kuna. I tu onda većim dijelom sudjeluje država preko ministarstva, jednim dijelom županija i eventualno poslovne banke. Konkretno, onako laički, po vašem mišljenju, zbog čega šteka? Ha, gledajte, jasno nam je svima zbog čega šteka uslijed nedostatka sredstava. To je svima jasno. E sad, koliko se programa ostvaruje u drugim županijama i u drugim dijelovima Hrvatske, to ja s tim nisam do kraja upoznat, ali znajući da u proračunu državnom ipak postoje određena sredstva, ovisi jasno i o onima koji nas predstavljaju u Zagrebu, u Saboru,
i koji su na vlasti, koliko će sredstava dovući u svoj kraj i koliko će se u našoj županiji potrošiti, a ne recimo, ne znam, u Zagorskoj ili nekoj drugoj. Hajde na šišanje 68. pobjega od kuće Bila jesen i bilo je kruče 68. pobjega od kuće Govorim stvari od juče Deset godina kasnije Sve mi je bilo jasnije Posudu u pola metra Skratio sam na dva centimetra Stari reče hvala ti Bože Ukrao sam u jaknu od kože Nakon samo 52 tjedna Prošla je 77 Sve nas nosi istival Naša su vesla gitare Imamo neke nove snove i pjesme stare Sve nas nosi istival, naša su vesla gitare Imamo neke nove snove i pjesme stare Što ja ne znam što Jako, jako osjećam to 87 mi se smije Sve sam ovo već vidio prije Sve nas nosi istival Naša su vesla gitare Imamo neke nove snove I pjesme stare Sve nas nosi istival Naša su vesla gitare Imamo neke nove snove i pjesme stare. Imamo neke nove snove i pjesme stare. Županijsko zvono. Županijsko dakle zvono emisija pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u programu Radio Drave. Dakle danas u aktualnostima govori predsjednik županijske skupštine Damir Felak. Gospodine Felak, evo recite nam kao predsjednik što je plan županijske skupštine za ovu 2015. godinu. Malo ćemo se baviti brojkama i slovima. Dakle koja su izvješća odluke od posebnog značaja za tromjesečja ove tekuće nam 2015. godine. Pa u planom rada Županijske skupštine Koprivničko-križevačke županije za 2015. godinu predviđeno je 56 točaka koje bi trebala doći pred članice i članove Županijske skupštine. Jasno, to nije konačna brojka i uvijek ako neke okolnosti nalažu može doći i do uvrštavanja neke druge točke. Znači to je jedan okvirni plan rada Županijske skupštine. Jasno da su najznačajnije točke u svakom slučaju donošenje polugodišnjih
polugodišnjih i godišnjih izvješća o proračunu, zatim jasno proračuna za narednu 2016. godinu, to je recimo da sam krenuo od kraja, to je u četvrtom tromjesečju. U prvom tromjesečju predviđamo polugodišnje izvješće o radu župana Koprivničko-križevačke županije, znači za razdoblje od 1. srpnja do 31. prosinca 2014. godine. Odluku o dodjeli javnih priznanja smo odradili. Onda imamo recimo izvješće o radu Županijskog savjeta mladih, akcijski plan za suzbijanje korupcije na području Koprivničko-križevačke županije, zatim razna izvješća o provođenju programa i o radu ustanova i ostalih, ostalih institucija kojima je županija vlasnik, s time da bi, da bi ovoga, znači negdje u drugom tromjesečju išli sa sa informacijama recimo o radu povjerenstva za ravnopravnost spolova Koprivničko-križevačke županije, zatim godišnjim izvještajem o izvršenju proračuna Koprivničko-križevačke županije za prošlu godinu kad to u zakonskom roku bude odrađeno, izvještajem o obavljenoj reviziji proračuna Koprivničko-križevačke županije kad ona bude dostavljena. Isto tako, jedna od interesantnih točaka je zaključak o rasporedu sredstava proračuna kao kapitalne pomoći jedinicama lokalne samouprave, gdje se županija svake godine uključuje u pomoć jedinicama lokalne samouprave koje najlošije stoje, a sve imaju određene projekte koje ostvaruju na svojem području, pa tu županija financijski pomaže koliko može. Imamo izvješće o mjerama provođenja programa međunarodna suradnja i EU projekti. Mislim da će ova točka biti sve značajnija kako godine idu, jer ja osobno očekujem da stvarno se što više projekata na području naše županije, općina, gradova financira iz sredstava Europske unije, a to dosta ovisi i o našoj sposobnosti, tu ne mislim samo na županiju i županijske institucije, ali sigurno one moraju biti nositelji tih aktivnosti i ja se nadam da ćemo u ovoj godini i u narednim godinama stvarno napraviti još veći iskorak u tome i povući što više sredstava iz fondova Europske unije, jer jasno nam je da naš županijski proračun, lokalni proračuni, a i državni proračun koji je preopterećen zaduženjima, jednostavno ne može isfinancirati sve one potrebe koje imaju građani naše županije. Definitivno dosta posla. Pa definitivno dosta posla, samo ja tu moram istaknuti da je županija kao organizacijska jedinica tu limitirana i sa svojim ovlastima i sa jasno sredstvima, ali ipak proračun od 160 miliona kuna koliko je za ovu godinu predviđen, ovoga nam ipak daje određeni prostor da si pomognemo i sami i da imamo barem ona sredstva koja su potrebna za učešće u ovim nekim projektima, jer ni Europska unija ne daje novce baš ono na lijepe oči, znači moraju biti projekti, ali mora biti i sudjelovanje jedinica lokalne samouprave ili županije u tim projektima, odnosno onih institucija koje se za njih kandidiraju. Znači, ja se nadam, velim, da ćemo povući što više sredstava, ali moramo imati nešto vlastiti sredstava da bismo onda mogli zadovoljiti sve kriterije, jer su kriteriji dosta strogi. Da, ali isto moramo spomenuti da je naša županija, evo, županijska skupština s vama na čelu, uzor racionalnom trošenju novaca, proračunskih sredstava naših građana. Pa dobro, to ste vi rekli, a meni je drago to čuti. Mi pokušavamo stvarno maksimalno racionalno trošiti sredstva i mislim da smo jedna od rijetkih županija koja gotovo uopće nije zadužena. Da, no to sam upravo mislio. Koliko je to racionalno ili nije racionalno, ali ja mislim pogotovo u ovim kriznim vremenima se pokazalo jako, jako dobrim, jer one županije koje su ušle u nekakva pomalo nerazumna zaduženja računajući da će im prihodi proračuna iz godine u godinu rasti, su se u prošlim godinama nalazile u velikim problemima, a koliko znam neke su još i sada u dosta velikim problemima i u biti plaćaju ono što su napravili već prije,
ili uopće nisu napravili ovoga, a nemaju nikakvih sredstava za, za nove projekte. Tu Koprivnička županija, Koprivničko-križevačka u taj dio ne spada, mi racionalno raspolažemo sredstvima, što u konačnici i revizija svake godine donosi takav zaključak, ja vjerujem da će i ove, i jasno u ovoj 2015. godini maksimalno ćemo uložiti sredstva županije koliko je god moguće u sve projekte na području jedinica lokalne samouprave u našoj županiji. Evo sad kad ste mi tu, imamo vas priliku kao predsjednika županijske skupštine isto tako upitati koliko ste zadovoljni sa radom svojih kolega zastupnika, koju bi im ocjenu dali? Pa ako bez rukavica, molim. Ako mislite članovi i članice županijske skupštine. Da, su mislili, da. Pa ja bi im dao jednu čvrstu četvorku. Ajde, super. Osobno mislim da se uvijek može bolje, tu u taj broj brojim onda i sebe. Da. Znači, mislim da se nakon recimo nekih početnih tenzija koje su uvijek prisutne nakon formiranja županijske, novog saziva županijske skupštine, pa još ostane malo zle krvi od predizborne kampanje. Da. I tako da u pravilu i oporbeni vijećnici, odnosno članovi i članice, kako se to, kako je to sada statutom propisano, ovoga dosta konstruktivno sudjeluju u raspravama i osobno bi bio i zadovoljni kad bi bilo još više kvalitetnih predloga bez obzira s koje strane i s koje stranke dolazili, jer svaki kvalitetan predlog je dobro došao i uvijek ga vredi razmotriti. Mislim da bi ga i stručne službe, a i naša koalicija HDZ-a, HSS-a, HSP-a ovoga i stranke umirovljenika vrlo rado prihvatila ako bismo prepoznali da je to kvalitetan predlog, bez obzira ako dođe i od one uvjetno rečeno druge strane. Ali veli, mislim da su se te tenzije smirile i da županijska skupština funkcionira na korist građana županije. Evo, gospodine Felak, još jedan put zahvala na gostovanju, hvala dakle na razgovoru i puno uspjeha vam želim u daljem radu. Hvala i vama i pozdrav cijenjenim slušateljima i slušateljicama. Dakle, u današnjem županijskom zvonu, emisiji pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u programu Radio Drave, slušali ste dakle predsjednika županijske skupštine Damira Felaka. Emisiju tehnički realizirao Hrvoje Ružić. Lijepi pozdrav. Rad Koprivničko-križevačke županije možete pratiti i na webu www.kck.com.